Dame i gospodo, dobra vam večer. Sve vas srdačno pozdravljam u ime građanske udruge Narenta i želim vam iskrenu dobrodošlicu na predstavljanje knjige Otok svijeta svjetski poznatog kanadskog književnika i slikara Michaela O'Briena. Ujedno vam zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu i došli u ovako velikom broju. Zahvaljujem gospodinu Vatroslavu Markotiću koji nas je ovim odlomkom iz knjige Otok svijeta uveo u večerašnji događaj. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo što je večeras ovdje s nama i što ga mogu u ime svih vas srdačno pozdraviti gospodin Michael O'Brien. Dolazak ovog iznimnog književnika i umjetnika veliki je kulturni i duhovni događaj za naš grad i za našu župu, a i za našu domovinu. Stoga bih na osobit način želio zahvaliti onima koji su posebno zaslužni za dolazak gospodina O'Briena u Metković. U prvom redu pozdravljam i zahvaljujem gospodinu Mati Krajini, direktoru izdavačke kuće Treći dan, koja je prevela i objavila roman Otok svijeta i u čijoj organizaciji gospodin O'Brien došao u Hrvatsku. Inače, gospodin Mate Krajina, katolički intelektualac, novinar i esejist, glavni urednik katoličkog glasila Mi. Rođen je u Roškom polju kod Tomislavgrada, oženjen i otac 4 djece. S obitelji živi u Hrvatskom Leskovcu kod Zagreba. Autor je romana Rođaci. To je zanimljiva povijesna priča o sudbini trojice rođaka koji pred turskim terorom mijenjaju uobičajeni život. Zahvaljujem i našim župnicima, fra Petru i Dosenku, na podršci, te posebno fra Paviši, koji je osobno razgovarao s gospodinom O'Brienom te ga pozvao u Metković. Na poseban način zahvaljujem predsjedniku udruge Narenta, našem samozatajnom profesoru Nikoli Grmoju, koji se najviše zauzeo i potrudio oko organizacije ovog velikog događaja. Sada bih vam ukratko predstavio našeg dragog gosta, gospodina Michaela O'Briena. Michael David O'Brien suvremeni je kanadski pisac, esejist i slikar. Urednik je katoličkog obiteljskog časopisa Nazaret Journal i autor je brojnih knjiga. Na hrvatskom jeziku u izdanju nakladničke kuće Verbum objavljeni su mu romani Posljednja vremena i Pomrčina sunca, a u izdanju nakladničke kuće Treći dan, osim romana Otok svijeta, objavljene su još meni osobno jako drage i važne knjige Otac u noći i Rat za duše naše djece, u kojoj autor analizira kulturu, a posebno onaj segment koji nazivamo dječjom kulturom. On dubokim duhovnim uvidom razmatra poruke dječje književnosti i filmova koji sve više zakupljaju maštu mladih i djece. Osim ovih knjiga, nedavno je na hrvatskom jeziku također u izdanju nakladničke kuće Treći dan objavljen njegov novi roman Teofil. Michael O'Brien piše i održava predavanja na temu vjere i kulture.
Njegovi članci na tu temu objavljivani su u mnogobrojnim časopisima. Već preko 20 godina umjetnik je s punim radnim vremenom, sa slikama i muralima koji se nalaze u crkvama i muzejima širom Sjeverne Amerike. Sa ženom Shilom i 6 djece živi u Combermeru, u državi Ontario, u Kanadi. A njegov roman Posljednja vremena već je nekoliko godina apsolutni hit među katoličkom literaturom, a posjetitelji Amazon.com-a, najveće svjetske internet knjižare, ocijenili su ga s najvišom ocjenom. O samom romanu Otok svijeta više će nam reći gospodin Mate Krajina i sam autor, a ja bih ovdje izdvojio ono što je u knjizi rekao ugledni američki pisac i profesor na Bostonskom sveučilištu Peter Kraft. On kaže: dobro pazite kada ćete započeti čitati ovu priču, jer ćete, dok je ne dovršite, u njoj živjeti, čak i nakon što zaklopite korice. Promijenit će vas, učiniti boljom i mudrijom osobom, a ima li veće zadaće što bismo je mogli očekivati od jedne knjige? Koliko je knjiga od 1000 što ste ih pročitali posjedovalo tu snagu? Možda svega nekoliko, i to ako ste imali sreće. Evo još jedne. I na kraju, prije nego čujemo naše drage goste, dopustite mi jedan osobni detalj. Za Michaela Bryana prvi put sam čuo još 2003. godine, kad mi u ruke dospjela knjiga Posljednja vremena. Čitajući tu knjigu, zainteresirao sam se za Michaelov rad i počeo posjećivati njegovu internetsku stranicu na kojoj sam nalazio zanimljive i odlične tekstove članke. 2 godine nakon toga proveo sam nekoliko mjeseci u Kanadi. Sjećam se da sam prije puta potajno se nadao i govorio kako bi bilo dobro kad bih tamo upoznao Michaela Bryana. Vrijeme je prolazilo i kako se moj boravak u Kanadi bližio kraju, počeo sam gubiti nadu da ću ga upoznati. I onda jedne večeri, nakon svete mise, izlazeći iz bazilike Svetog Patrika u Otavi, ne znam ni sam zašto, zaustavio sam se kod stolića za tisak koji se nalazio pri dnu bazilike i uzeo jedan žuti papirić na kojem su bile obavijesti. Između ostalog, na tom papiriću ugledao sam ime Michaela Bryana. Pročitao sam da Michael dolazi upravo u tu baziliku održati predavanje. Poslije sam saznao da on uopće ne živi u Otavi, nego u malom mirnom mjestu Combermer u Ontariju, udaljenom preko 400 km od Otave, i da u Otavu dolazi samo 1 ili 2 puta godišnje. Došao sam naravno na to predavanje. Poslije predavanja, na kojem je bilo jako puno ljudi, i ono što me osobito dojmilo, jako puno mladih ljudi. Mnogi su stali u red želeći se javiti Michaelu. Ja sam čekao da se svi raziđu, skupljajući hrabrost da mu se javim, i skoro sam bio odustao i pobjegao. I hvala Bogu što to nisam učinio. Jer nakon te večeri i našeg razgovora, te još jednog susreta nakon nekoliko dana prije mog povratka u Hrvatsku, za mene je započelo iznimno i dragocjeno prijateljstvo koje me prati i duhovno obogaćuje i izgrađuje svih ovih godina. Ovdje bih želio istaknuti samo 2 stvari koje su me se duboko dojmile kod Michaela. Prva je njegova velika ljubav prema Hrvatskoj i prema našem narodu. Jednom mi je tako u mailu napisao: Josipe, stalno se molim za Hrvatsku da postane ono što ona već jest u svom srcu i duši. Toliko patnji, toliko unutarnjih i vanjskih teškoća. Ipak, njezina hrabrost i ljepota su veličanstvene. Koliko je samo tvoj narod obljubljen od Gospodina. Tvoj narod znak je za nas ostale. Drugi detalj je njegova čvrsta vjera i pouzdanje u Boga, te duboka poniznost i blagost koju sam doživljavao i osjećao u svakom njegovom mailu. Uvjeren sam da je plod takve vjere i njegov najstariji sin John, koji se sprema za svećenika. Vjerujem da ćete barem jedan dio te njegove ljubavi prema Hrvatskoj i njegovog dubokog pouzdanja Boga doživjeti i vi večeras. A sada bih dao riječ gospodinu Mati Krajini koji će nam nekoliko riječi reći o knjizi. Dame i gospodo, sestre i braće u Kristu, u ljubavi prema svemu svetom i našem. Čast mi je u ovom drevnom gradu, ucrtanom u duhovni i kulturni zemljovid Hrvatske domovine, progovoriti o knjizi Otok svijeta, o svojevrsnom čudu koje se dogodilo, evo, zaslugom ovog gospodina o kojemu nam je Josip tako lijepo govorio.